Evo, dobar dan. U našem prvom panelu danas, koji je posvećen provoditeljicama, učiteljicama iz osnovnih škola iz Centra za odgoj i obrazovanje u Rijeci, dakle provoditeljicama građanskog odgoja i obrazovanja po takozvanom riječkom modelu iz grada Rijeke, nam dolaze naše sugovornice i iz Krapinsko-zagorske županije. Ovaj panel moderirat ću ja, moje ime je Dora Kršul i novinarka sam portala Telegram, a moje sugovornice danas su Orijana Marušić-Štimac, koja je s nama putem Zooma. Orijana je dakle psihologinja u osnovnoj školi Nikole Tesle u Rijeci i to punih 28 godina. S nama je i Janja Vucković iz Centra za odgoj i obrazovanje Rijeka, edukacijska rehabilitatorica u centru i 4 godine provodi dakle riječki model građanskog odgoja i obrazovanja. Ovdje s nama u Rijeci fizički prisutna je i Martina Jurmanović, stručna suradnica psihologinja iz osnovne škole Janka Leskovara u Pregradi. I putem Zooma je s nama i Božica Mandić iz osnovne škole Đure Prejica u Desiniću. Pozdrav našim panelisticama i preko Zooma. Nadam se da se dobro čujemo i vidimo. Ja vas čujem. Ok. Dobar dan svima. Dobar dan. Ovako, ja sam nekako zamislila da se danas fokusiramo na nekakve 3 točke gdje smo zapravo bili do sada s građanskim odgojem i obrazovanjem, gdje smo sada i kuda i kako dalje, što nas očekuje, što priželjkujemo oko same provedbe građanskog odgoja i obrazovanja. I zapravo bih počela sa Orijanom, koja već 13 godina provodi sudjeluje u provedbi građanskog odgoja i obrazovanja. Od početka sudjeluje u provedbi riječkog modela, dakle posljednjih 5 godina. I ono što bih prvo pitala Orijanu jest nekakva usporedba, kad već govorimo o tih 5 godina provedbe riječkog modela, usporedba tog riječkog modela s onim što smo imali prije njega kroz nekakvu projektnu provedbu, međupredmetnu, ali primarno projektnu provedbu. Dakle, koja je nekakva glavna razlika između ta 2 modela, nazovimo ih tako? Hvala Dora na pitanju. Dakle, osnovna i najveća i najznačajnija razlika je ta što riječki model uvodi građanski odgoj i obrazovanje kao izvannastavnu aktivnost. Kada sam započela sa građanskim odgojem, vodila sam ga kao projekt, dakle samo inicijativno, bez nekakve forme koja je bila zadana ili tražena od drugih, zaista samo mojom inicijativnom i osobnim interesom. Riječki model, i na tome silno zahvaljujem gradu Rijeci i kolegicama odjela za odgoj i školstvo i gradonačelniku koji to zaista zdušno podupire, je izdvojio građanski odgoj i obrazovanje kao samostalnu aktivnost, dakle ne ni kao međupredmetnu temu koja se uvukla na nekakav način u kurikulum, prepoznat sam za sebe, i to je u kvaliteti i vidljivosti građanskog jedna ogromna razlika i veliki napredak. Evo, odmah ću vas pitati, u tih posljednjih 5 godina provedbe građanskog po riječkom modelu, koliko je učenika zapravo prošlo kroz aktivnost koju ste vi provodili? Mislite konkretno na moju školu? Da. Lijepa stvar je u mojoj školi što trenutno paralelno radimo nas 4 kolega. Ja pokrivam 5. razrede, ove godine rotiramo se po razredima, razrednim odjelima i pratimo svaku generaciju od 5. do 8. razreda. Tako da ja u grubo mogu procijeniti da je za ovih 5 godina prošlo već nekoliko stotina djece, barem 200-300 djece sudjelovalo u tim aktivnostima i to je nešto sjajno. U pripremi ovog panela malo smo se dopisivale, pa ste mi napisali da su u jednoj od aktivnosti koju ste provodili vaši učenici održavali predavanja studentima sveučilišta u Rijeci. Zanima me o čemu se radi. Kako su učenici iz osnovne škole i o čemu držali predavanja studentima sveučilišta u Rijeci? Ja ću krenuti od kraja. Djeca su to napravila bez ikakvih problema,
a zgodna je refleksija mog učenika koji je to radio kao dijete, sudjelovao u svim ovim važnim raspravama i predavanjima, koji se na to osvrnuo kao srednjoškolac. I rekao je kao srednjoškolac, meni je sad tek jasno gdje smo mi bili, kome smo mi govorili, na kojoj razini smo sudjelovali u određenim aktivnostima. Dakle, djeca nemaju još izgrađen onaj sustav straha, niskog samopouzdanja koji nažalost bude rezultat našeg odgojno-obrazovnog sustava. Djeca su svoje pripremljena predavanja, izlaganja o svome radu, ali i poticanjem drugih na uključivanje, pa tako i studenata, održali predavanja bez ikakvih problema studentima Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci, kao i što su bili plenarni predavači na međunarodnom stručnom skupu, na međunarodnoj konferenciji u Puli. Oni to rade bez problema, stručno se pripreme i tu nema zapreka. Ok, Orijana, hvala vam za sada. Sada se prebacujemo u Desinić do učiteljice Božice. Isto tako u pripremi učiteljice nekako se puno pričalo o projektu kojeg ste vi provodili čak mimo ovoga riječkoga modela sa vašim učenicima u sklopu projekta Građanin, a projekt se fokusirao na Veroniku Desiničku i nekakvo pletenje priče sa jako puno drugih priča o Veroniki. Što ste konkretno radili s učenicima u tom projektu provedbe zapravo građanskog odgoja i obrazovanja? Dobar dan svima. Dakle, naša je škola u blizini dvora Veliki Tabor i budući da nam učenici svakodnevno prolaze pored Velikog Tabora, u okviru zavičajne nastave, kao što sam vam već bila pričala, znači radila sam u 4-razrednom kombiniranom odjelu, pa sam nastojala povezati neke sadržaje i teme u svim raznim odjelima kako bih mogla s učenicima raditi građanski odgoj, koji tada još nije bio prepoznat kao izvannastavna aktivnost, već smo mogli raditi u okviru međupredmetnih tema ili kao projekt Građanin. I ispostavilo se da naša djeca, ako žive uz muzej Dvor Veliki Tabor, do svoje 9. godine nikada nisu posjetili Dvor Veliki Tabor. To je za mene kao učiteljicu bilo nešto sasvim novo i pokušala sam se upitati zašto. I tako smo zapravo ostvarili jedan partnerski odnos sa Dvorom Veliki Tabor, gdje je i nastao projekt Zagorska ruža. Zašto Zagorska ruža? Zagorska ruža je zapravo ime za Veroniku Desiničku, koja je zapravo usmena predaja i ona je stoljećima prisutna u našem zagorskom kraju. A zapravo smo sa svim ovim našim aktivnostima željeli pokazati da je ona i danas ta intrigantna tema koja zapravo pronalazi svoje ostvarenje i u organizaciji škole, lokalne zajednice, muzeja i sl. Na taj način smo zapravo naše kurikulume, muzejski i školski kurikulum doveli do jedne polazišne točke koja nam je pomogla u ostvarenju svih ovih aktivnosti koje smo radili sa djecom. A evo, završni rad koji smo napravili je snimanje radijske emisije koji smo objavili javno i predstavili javno o tome tko je bila Veronika Desinička i koje su njene uloge. A koje ste teme građanskog odgoja i obrazovanja s učenicima prolazili kroz Veroniku Desiničku? Evo, to me zanima onako kako je to u praksi izgledalo i što su učenici kroz nju i priču o njoj zapravo mogli naučiti o kompetencijama nužnima za zapravo demokratsko građanstvo. Zapravo, nekako usmjerenje, osnovno moje usmjerenje bilo je da radimo na osvješćivanju mogućnosti korištenja i očuvanja kulturne baštine kao poticaja u kreativnom tom izražavanju učenika. To je bio poticaj. A kako se je zapravo projekt dalje razvijao, mnogo problema koje muče djecu su se pojavljivali. Eto, na primjer, jedan od glavnih problema pred koje smo došli je taj da znači, učenici su u anketi pokazali da uopće ne poznaju najpoznatiju legendu koja ima iznimni značaj za naš kraj, što je zapravo nedopustivo. Pokazalo se da u anketi da učenici gledaju turske serije i znaju neke njihove priče, ali našu domaću legendu ne znaju.
Zatim se je pokazalo da učenici imaju potpuno krivo shvaćanje kad i oni koji znaju nešto o usmenoj predaji o Veroniki Desiničkoj, da su smatrali da ona zaista jest copernica, jer tako su ju copernica ili vještica, jer su ju tako proglasili, ali i da je njen jedini cilj, s obzirom da je bila seljanka, cilj je bio udati se za plemića i tako zapravo ostvariti neke svoje želje. Međutim, to su potpuno kriva usmjerenja gdje se pokazalo da djeca razmišljaju na način da ljubav u životu i nije važna, već samo neki novac, ugled, ovaj materijalni ugled. I tu su se pojavila pitanja, te smo pitanja razložili zajedno na našem timu učitelja koji se s tim bavio. S tim su se bavili i stručna služba, ali također aktivno su bili uključeni i muzejski djelatnici koji su nam pomagali da uz povijesne izvore zapravo vidimo tko zapravo jest bila Veronika Desinička i koje one uloge imala. Zapravo proučavali smo nju kroz ulogu žene, kroz ulogu majke, a čak i one uloge koju sada ne bih rekla ovako javno, jer se ona zapravo u percepciji seljana podrazumijeva ženom koja je na neki način davala svoje usluge, a nije trebala, a također i, dakle, s obzirom da je proglašena vješticom, to nam je bilo jako jedno zanimljivo pitanje, postoje li takve stvari još i danas i na koji način takva razmišljanja potiču učenike na neke njihove aktivnosti, te smo proveli sa kazivačima na terenu dosta razgovora i saznali mnogo stvari o Veroniki Desiničkoj i njezinom utjecaju i na njihov život danas. Evo, hvala vam, učiteljice Božica, što ste podijelili s nama ovo iskustvo, ovu priču. Sada ćemo se vratiti u Rijeku i pitat ćemo Janju Vucković iz Centra za odgoj i obrazovanje. Vi 4 godine sudjelujete u provedbi riječkog modela i radite s djecom s teškoćama u razvoju, zapravo po posebnom programu, uz individualizirani pristup i zapravo me zanima kako izgleda provedba u vašem centru, odnosno postoje li neki posebni izazovi s vašim učenicima u provedbi građanskog odgoja i obrazovanja koje ste mogli možda zamijetiti u posljednje 4 godine? Pa možda jedini, ajmo reći, posebni izazov je što se u stvari sve lekcije moraju prilagoditi djetetu, to jest djeci s određenom intelektualnom teškoćom, i svesti sve te lekcije tako da njima budu razumljive, iskustvene, na nivo na kojem oni to mogu razumjeti i gdje se onda osjećaju dobro i gdje su ponosni na stvari koje ne samo nauče, nego mogu i primijeniti. Naravno, treba im puno više vremena, treba jako puno ponavljanja, ali te učenike pratim 4 godine i vidi se da ipak im nešto ostane. Zapravo na tragu ovoga o čemu smo pričali sa Orijanom i Božicom, zanima me neki primjer iz prakse s vašim učenicima na koji ste posebno ponosni, na nešto što ste zamijetili da su vaši učenici posebno u tome uživali, što ste vi zamijetili da je i vama onako imponiralo kada ste vidjeli rezultat njihovog rada, učenja. Ima puno tih stvari gdje sam stvarno ponosna i gdje mogu reći da sam ja ostala posramljena, gdje su me stvarno iznenadili, jer sam mislila da to oni ne mogu, ali evo, iznenađen, učiš dok radiš, dok živiš. Ali ono što sam ja posebno ponosna je kad smo mi učili lekciju Imam pravo birati i biti biran, kad smo to povezali sa biranjem predsjednika u razredu i sa predsjednikom vijeća učenika. Oni su to sami povezali sa izborima predsjednika Republike Hrvatske i tada bivša predsjednica, oni su se sami sjetili i sami su napisali pismo njoj. Što su je pisali? Zanimalo ih je kakva je ona predsjednica, jer su oni njoj napisali kakav je njihov predsjednik razreda i koje vrline oni kao predsjednik razreda ima i da li ona to isto ima. Šta ona radi po pitanju djece, čime se bavi, da li putuje puno i posebno su je pozvali u našu školu i rekli su da je čeka buket cvijeća.
S time da oni su bili jako, jako sretni, ponosni, već takvu sreću u samim hodnicima škole nisam dugo vidjela kad su dobili odgovor. I bili su jako žalosni kad je rekla da neće doći. Je li im konkretno barem odgovorila na pitanja? Odgovorila im je i napisala im je poduže pismo, to smo zajedno čitali, evo, ali to je jedino ostalo, neće doći. Ali evo, to me nekako najviše dojmilo, što su oni to sami povezali i što su se osjećali da ih je neko čuo i da im je odgovorio. I da su to povezali zapravo sa procesima u svojoj školi i tako dalje. Ok, Martina, na istome tragu, dakle, razgovaramo o nekakvim primjerima iz prakse na koje ste posebno ponosne, na ono što ste radile s učenicima. Međutim, isto tako u našem dopisivanju prije ovoga panela, baš mi je zapela mi je za oko rečenica dvije koju ste napisali, ja ću ju citirati. Napisali ste da ste znali u školi od kolega čuti da im je bitno da su im učenici poslušni. Ta riječ poslušnost mi je baš budila otpor. Htjela bih da nam nekako ipak postane važnije da su nam učenici pristojni, ali da propitkuju. Evo, ajmo s tim otvoriti. Pozdrav svima. U našoj školi kad nam učenici kreću iz razredne u predmetnu nastavu, onda imamo grupni roditeljski, tako je bila praksa prijašnjih godina, gdje se učitelji predmetne nastave predstave roditeljima kako bi roditelji kad dolaze individualno na informacije znali uopće kod koga njihovo dijete ima koji predmet. I kad su se tako učitelji predstavljali, su izložili što od djece traže i na kraju je u nekoliko tih izlaganja bilo bitno je da su oni poslušni i da odrade što im se zada. I meni je to toliko bilo teško čuti, iako mislim da i nije to kod učitelja bilo tako posloženo da to tako oni u stvari traže, ali ta riječ mi je baš bila jako, baš mi je budila otpor i poslije sam i s ravnateljicom i sa učiteljima to raspravljala. I jesmo mi došli do toga da što to njima znači, da oni budu na nastavi, ok, da ne rade nered i da je radna atmosfera, ali mislim da stvarno treba djecu učiti da neke stvari propitkuju i da ne moraju uvijek sve što im je zadano, što im je dano kao nešto što se mora napraviti bez da o tome razmisle. Ok je reći ja to tako gledam i da li bi se to možda moglo promijeniti ili zašto mi ovo radimo ili zašto to ne bi bilo na drugačiji način napravljeno, da se potiče kod njih ta aktivnost, da oni nisu samo pasivni primatelji informacija. To mi je baš nekako jako važno da kod djece razvijemo. Ima djece koje zanima svašta i više propitkuju, a ima i oni koji su naučili da stvarno poslušno slijede autoritet i mislim da tu ima puno prostora za rad. Martina, sudjelovali ste u forumovim usavršavanjima, edukacijama gdje su zapravo riječke provoditeljice bile vaše na neki način mentorice. Zanima me kako je to iz vaše perspektive izgledalo. Mario je nešto već o tome govorio, prezentirao, međutim, evo, kao sa strane polaznice me zanima vaše iskustvo. Samo pohvale, toliko mi je bilo... Vidjeli smo samo je 5:0. Toliko mi je bilo lijepo iskustvo, toliko dobrih informacija, toliko znanja i primjera koje možeš odmah kad se vratiš u školu provesti. Tako otvoren nekakav odnos, gdje možeš pitati, razgovarati, gdje nema nečeg ja sam radila ovo i ne želim podijeliti. Lijepa razmjena iskustava, aktivnosti koje su konkretne, koje su gotove za rad sa djecom. To mi je baš nešto takve edukacije trebaju biti.
Mislim, pretpostavljam da zapravo vama najviše znači upravo ta razmjena iskustava, kako rade vaše kolegice, što vi možete primijeniti i zajednički nekako doći do možda neke nove ideje i tako dalje. Tako, ne? evo sad sam baš razgovarala sa kolegicama u pauzi, pa ja sam znači počela provoditi građanski odgoj prošle školske godine, koja je naravno bila specifična. Ove školske godine nastavljam dalje isto specifičnim uvjetima i sad sa kolegicama razmjenjujemo kako neke stvari se mogu, ne mogu napraviti i kad imaš nekoga koji ima više iskustva od tebe, samo si hvataš ovo ovako, ovako i popuniš si kockice koje ti fale i možeš dalje. Zanima me sada iskustvo sa Orjanine strane što se tiče forumovih usavršavanja. Dakle, Orjana, vi ste između ostaloga i autorica 2 priručnika za provedbu građanskog odgoja po riječkom modelu. Sudjelovali ste u edukacijama, usavršavanjima. Zanima me kako je sve to skupa izgledalo s vaše strane. Jel, znači, osobe koja je već nekoliko godina sudjeluje u provedbi riječkog modela i kako je zapravo to izgledalo u vašem prenošenju prakse kolegicama iz Krapinsko-zagorske županije? Baš sam razmišljala dok je Martina govorila da je odmah želim nešto reći, a odnosi se i na krasnu suradnju i podršku Foruma za slobodu odgoja našeg Marija, ali željela bi reći našim dragim kolegicama i Božici, Martini i curama s kojima smo se intenzivno družile i radile u Svetom Martinu. Mislim da ne znate koliko ste zapravo vi nama bile isto tako važne i koliko se mi manje osamljeno osjećamo. Zaista jednaka podrška je bila i vaša nama. Nismo više osamljeni. Taj osjećaj da ima još toliko dragih i vrijednih ljudi koji su istomišljenici nakon dugo godina vremena gdje smo zaista se osjećali izdvojeni i sami. Za neke aktivnosti, moram reći, trebalo i poprilično hrabrosti. Tako da na primjer, ovo danas je neusporedivo sa onim što je bilo prije. Kvalitetno, organizirano i evo, zaista zahvaljujem svima koji u tome sudjeluju. Rekli ste da je za neke od aktivnosti trebalo i hrabrosti, to mi je ovako zazvonilo. Primjer neki, za što je konkretno trebalo te hrabrosti, za provedbu čega, kakve aktivnosti? Ja radim jako dugo godina i bilo je vremena kad se recimo ime ili bilo kakva edukacija koja je bila organizirana od nekih nevladinih udruga ili poznatoga financijera gospodina Soroša zaista nisu smjeli niti spominjati. Bilo je dana kad smo se mi skrivali kada smo bili na takvim edukacijama ili imali barem želju sakriti se ili nismo znali kako će posljedice biti. Nažalost smo prošli i takve dane, ali evo, zato mi je drago što tako dugo radim i što mogu vidjeti promjene na bolje. Sve ovo što je Martina rekla, ja se ježim od toga, ja nisam učitelj, ja sam psiholog i moj predmet su djeca i ljudi. I to traženje od djece da daju točne odgovore na točna pitanja, da mirno sjede i ne ometaju u nastavu je nešto što mene užasava i što dulje radim, to me to više muči i smeta. Evo, hvala vam za sada. Ja bih sada nekako voljela da pređemo na ovaj dio gdje smo sada u ovim okolnostima pandemijskim sa provedbom građanskog odgoja i obrazovanja. Martina je ovdje rekla da se zapravo provodi u specifičnim uvjetima, ali otići ćemo kratko do Desinića i pitati učiteljicu Božicu kako se i provodili se u njenoj školi u ovoj školskoj godini i u drugom polugodištu prošle godine izvan nastavna aktivnost građanskog odgoja i obrazovanja. Tijekom prošle školske godine imala sam također projektnu grupu sa djecom koja su pohađala građanski odgoj i obrazovanje kao izvannastavnu aktivnost, što nam je omogućila Krapinsko-zagorska županija i na tome evo, od sveg srca
Zahvaljujem. Znači, omogućili su da učitelji odrade unutar nastavnog sata i za nastavne aktivnosti sadržaje građanskog odgoja i obrazovanja. Tako sam tijekom prošle školske godine radila sa sedmašima, danas su oni osmaši. Nisam radila nastavne jedinice kao riječki model, nekako sam ih opet uspjela zainteresirati oko projekta Građanin, jer su zapravo na hodnicima sam čula kako jadikuju, kako im je škola teška i kako su imali jako velika očekivanja od škole za život, koja ih je sada razočarala i nisu zapravo naišli tijekom nastave na ono što im je škola za život u reklamama obećavala. I tako smo krenuli tu od tog mjesta ispitivati i vidjeti s djecom koji su to problemi koji ih muče. Naš smo projekt nazvali Škola za život Kajeto. Do 3. mjeseca smo radili na tom projektu i čak smo pripremili za natjecanje građanskih projekata koje se održavalo u 3. mjesecu. Međutim, tada je bila nastava na daljinu i na trenutak je sve stalo. Nismo uspjeli završiti projekt, međutim sa djevojkama sam nastavila raditi online i ono što je nama jako važno u našoj školi njegujemo da radove koje radimo sa djecom, pogotovo na projektu Građanin, zapravo im dajemo i mogućnosti i alate, otvaramo pred njima to da vide koliko je poduzetništvo važno i sve te njihove poduzetničke kompetencije razvijamo kako bi se mogli prezentirati i kako bi mogli dobiti alate koji su važne i za tržište danas, sutra za tržište rada u krajnjem slučaju. Tako smo, da bismo nastavili naš projekt Škola za život Kajeto, učenici su promišljali što bi sve trebalo učiniti da bi njima bilo bolje u školi, da bi bili zadovoljni u školi. Izvrsnih primjera su davali. Jedan od primjera moram podijeliti s vama, na što sam bila jako ponosna, kako su reagirali. Prvo su rekli da bi trebalo rješenje bilo u tome da im učitelji pišu sažetke gradiva, s obzirom da je gradivo preopsežno, često ne razumiju značenje riječi i tako dalje. I sa tim našim nekim aktivnostima zamolili smo učitelje da sudjeluju u tome. Moram priznati da nisu se baš svi do kraja htjeli odazvati, kao to je vidljiv je bio taj problem i financiranja i vremena i toga da će izgubiti nešto od nastavnih sadržaja, ali bilo je entuzijastičnih učitelja koji su radili s njima i malo su radili na Bloomovoj taksonomiji, radili neke plakate digitalne i tako. I na kraju u toj našoj raspravi sa učenicima došlo je do toga da su oni sami uvidjeli da sažeci gradiva su zapravo najniža razina i ta njihova rečenica, pa ne bomo valjda ostali na najnižoj razini, i na taj način zapravo odbacili tu mogućnost da se na takav način može poboljšati i njihove vještine i njihove kompetencije. Znači, ako sam vas dobro razumjela, tijekom dakle, pandemije građanski provodite zapravo kroz projektnu aktivnost, je li tako? Tako je, kroz projektnu aktivnost i ono što se radilo u tijeku nastave na daljinu je to da smo zajednički napravili web stranicu s pomoć koje smo prezentirali ono što smo do 3. mjeseca napravili. A ove školske godine, s obzirom da ne smijemo miješati dobne skupine, radim u 2. razredu i imam građanski odgoj sa svojim 2. razredom, također kao izvannastavnu aktivnost, i odlučila sam ove godine raditi građanski odgoj u lektiri, gdje osmišljavam radionice na osnovu onoga s čim se učenici susreću u analizi književnog dijela, gdje se aktualiziraju uočeni problemi koje one uoče i tako osiguravamo zapravo rješenje nekih problema u tim jednim sigurnim uvjetima kojim će im pomoći kasnije kad možda i dođu u neku situaciju koja im može stvoriti jednu nesigurnost ili traumu, od njih znaju reagirati. Za mene je to jedno potpuno novo iskustvo, ali evo, osmišljavam radionice, ide nam dobro. Ponosna sam sad na Grgač Varka smo radili, nazvala sam radionicu Čas je dobar, čas je zao. Promišljali smo o svim ovim našim osobinama. I evo jednu digresiju da vam još ispričam. Rekla su djeca, dakle u skupinama smo radili i rekli su da ne žele Grgu za prijatelja. I odmah 3 skupine su rekle da ne žele, 2 skupine da žele. I onda sam im dala jednu mogućnost, dakle, da napišu koje su njihove osobine, a nisu niti znali da su zapravo to Grgine osobine. Onda su se okružili kao svoje osobine, a to su bile Grgine osobine, i na taj način smo i dovela do toga da jednostavno promišljaju o tome što zapravo prijateljstvo jest, na koji način postupamo prema prijateljima,
što je odbacivanje, što je nesolidarnost, napisali smo recept za prijateljstvo, malo smo iskuhali, lijepo je bilo kad su rekli da treba prstohvat, ne znam, iskrenosti, poštenja, nekoliko kila smijeha i tako dalje. Uglavnom, evo jedno novo iskustvo od ove školske godine u mom radu u građanskog odgoja. Ok, znači što se tiče ovog pandemijskog vremena, ako dobro zapravo shvaćam, riječki model onako kako ga znamo kao izvannastavna aktivnost je zapravo nekako, da se tako izrazim, na čekanju s obzirom na preporuke epidemiološke i tako dalje. Janja, zanima me kakva je situacija u centru kod vas, provodite li riječki model ove školske godine i u drugom polugodištu prošle godine i kako to sada funkcionira s obzirom na sve ovo s čim smo ograničeni uvelike? Da, po uputama grada nama su rekli da se sada sa građanskim staje, da je to ipak specifičan predmet koji iziskuje i praktičan rad i terensku nastavu, ali u prošlom školske godine, drugom polugodištu, ipak nisam ja to ostavila i tako da sam djeci slala 1 do 2 lekcije online preko roditelja. I sad to su bile, znači, lekcije koje su bile napisane najjednostavnije, sa puno slika, sa puno video zapisa koje sam uspjela naći, koje će oni razumjeti, koji su na hrvatskom jeziku. Sad koliko su to oni uspjeli doma, to je sad jedno drugo pitanje, s obzirom na specifičnost moje djece, s obzirom na specifičnost i obiteljske situacije i da moja djeca ipak ne mogu sjesti sama i sama učiti, to su ipak malo rijeđi pojedinci i da oni nemaju mogućnost maila, da nisu imali mogućnost da ih ja vidim, nego sve znači preko roditelja. A roditelji naravno vjerojatno su neki radili i nisu mogli toliko. Neki roditelji su mi se javili, rekli su da im je zanimljivo, da im je ok, da mogu pratiti, da im nije preteško. A onda kad smo se vratili u školu, onda sam ja uspjela malo djecu, koliko sam ih vidjela, pitati ili dati im lekcije, pa su onda to radili u školi poslije nastave sa svojim učiteljicama u boravku. A sad ove školske godine smo stali i dobili smo upute od grada i sad ćemo vidjeti, anketa se provodi koliko djece će biti u drugom polugodištu. Iskreno ne znam kako ćemo se organizirati jer ja inače imam drugi razred, ne mogu ulaziti u te više razrede, ja imam male razrede. Da li ćemo ih moći spojiti, nećemo ih moći spojiti, još uvijek razmišljamo kako ćemo to. Da, čini mi se da zapravo u ovim okolnostima sve nekako balansirate, pokušavate koliko možete u skladu sa tim preporukama, ne miješanja i tako dalje. Zanima me, Martina, na koji su neki minimalni uvjeti prema vašem razmišljanju koji bi zapravo trebali biti zadovoljeni da se taj građanski odgoj ipak provodi u ovim okolnostima. Zašto to pitam? Mislim, nalazimo se u dobu pandemije, u dobu u kojem svjedočimo pokušajima, dakle nekakve sužavanja prostora ljudskih prava, fake newsa kojeg ima na tone i tako dalje, gdje je zapravo građanski odgoj ono što bi prvo trebali adresirati prema učenicima, s njima na tome raditi. Dakle, pod pretpostavkom da razmišljamo na taj način, što je nešto što iz vaše perspektive je neki minimum da ipak građanskog odgoja na taj način, ne da se vi klepate kako stignete i možete, nego da ga sustavno s učenicima imate, da ih ne zivkate, ne šaljete mailove, nego da ih imate žive pred sobom i da s njima na tome radite. Molit ću vas i nakon toga isto pitanje i Orijani. To mi je baš bilo pitanje na kojem sam se premišljala, koji su ti minimalni uvjeti. Ja sam toliko sretna što su nam djeca u školi fizički, jer ovo kad smo radili online, ne možeš odraditi aktivnosti koje inače odrađuješ, ne možeš dobiti istu povratnu informaciju. Neka djeca se više uključuju, neka manje, motivacija se gubila nakon nekog vremena, jer je takav rad specifičan, drugačiji.
Teško. Teško. Bilo je borbi uopće sad oko toga trenutnog poštivanja propisa, tih preporuka. Maske, zašto moramo, kako moramo, baš to, kršenje prava, pravo na obrazovanje, a mi smo doma, jako teško. Mislim, još, Baš evo jako sad mi teško. pada na pamet situacija u kojoj u ranu jesen još imamo prihvatljive temperature vani, pa onda zaista entuzijasti koji inzistiraju na tome da se građanski odgoj zaista provodi onako kako bi se trebao provoditi, ok, to može učiniti u vanjskom prostoru škole i tako dalje, međutim čekaju nas poprilično tmurna i ružna 4 vrijeme, mjeseca da. zime. Tako da, evo, zanimaju me, kažem, idemo na Orijanu. Zanimaju me vaša promišljanja o tim nekim minimalnim uvjetima koje bismo možda nekako mogli poroditi, da i u ova 4 tmurna zimska mjeseca, do proljeća barem, učenicima pružimo mogućnost da slušaju građanski odgoj po tom riječkom modelu kao izvannastavnu aktivnost. Minimalni uvjeti uvijek mogu biti minimalni. Ono što je izvođenje naše nastave građanskog odgoja razlikovalo od velikog dijela redovne nastave i upravo bilo jako puno terenske nastave. Neovisno o vremenskim prilikama, mnoge aktivnosti smo provodili upravo u radnim posjetama, radnim ustanovama i pojedincima bez obzira. Naravno da su ovi epidemiološki uvjeti sve poprilično zakomplicirali, međutim način se uvijek nađe. Što se tiče pitanja o prošlogodišnjem lockdownu i tako dalje, ja moram je priznati, nažalost, budući da su tada sam imala učenike 8. razreda koji su imali jako puno pitanja i svojih briga u vezi upisa u srednju školu, kvalitete nastave i završavanja 8. razreda, kao što sam ja osobno imala problema iz razloga što sam jedini član stručnog tima u 3. najvećoj riječkoj školi, tako da sam zaista imala jako puno posla oko podrške i potpore mojim učenicima za vrijeme lockdowna. Mi smo sa početkom lockdowna prošle godine zapravo obustavili aktivnost nastave građanskog odgoja i obrazovanja, iako smo sa nekim svojim aktivnostima, kao i Božica što smo pripremali projekt za nacionalnu smotru projekata, paralelno sa time pripremali. Dakle, bez obzira u ovoj situaciji, budući da planiramo nastaviti aktivnosti u drugom polugodištu, bili učenici u školi ili bili mi online, uvijek znamo da postoji način da se radi. Na jedan drugačiji način. Za nas drugačiji, kažem upravo zbog toga što smo zaista inzistirali na toj terenskoj nastavi, izlascima, susretima, suradnjom sa vanjskim suradnicima. Sad ćemo to samo, evo kao i ovaj naš današnji susret, morati prebaciti u nekakve nove načine susreta, komunikacija i rada. Ok, idemo sada probati se zamisliti u neko doba bez pandemije. Iako samo hoću reći, jučer smo o tome razgovarali, Mario, Eli, kolegica Ivana i ja, da se zapravo nadamo da nećemo morati čekati cjepivo za provedbu građanskog odgoja onako kako bi se trebao provoditi. Ali kažem, hajdemo probati se staviti u neku perspektivu u kojoj ove pandemije nema, u kojoj u situaciji u kojoj ne nosimo maske, u kojima se možemo normalno družiti, nalaziti i tako dalje. Koje su u takvim okolnostima gdje je sve ok, gdje je sve staro normalno, koje su neke vaše potrebe u provedbi građanskog odgoja i obrazovanja? Dakle, tu je forum na čijim ste edukacijama i usavršavanjima sudjelovale, tu je razmjena iskustava sa kolegama i kolegicama iz Rijeke, pa jedne s drugima pričate i tako dalje. Međutim, što je to što bi vama još trebalo
jesu li to dodatni materijali, još usavršavanja? Što je to što bi vama, kažem, u idealnim uvjetima, bez ovog tu čuda koje nas muči, što bi vam zapravo još trebalo, što bi vas dodatno još osnaživalo za provedbu građanskog odgoja? Možemo, Martina, krenuti s vama, pa ću pitati istu stvar i Anju. Može, ja se tako ne bojim oko toga što bi mi još trebalo, jer prije kad je Mario izlagao, onda je rekao priprema se dodatak priručniku, priprema se ovo, priprema se ono, pitaju uvijek što treba i uopće nemam straha oko toga da s njihove strane ne bude podrške i novih nekakvih aktivnosti i vjetra u leđa. Mislim da je to nešto što treba. Trebaju ti edukacije kontinuirane, kao i za bilo koji drugi predmet ili posao koji čovjek radi. Treba se konstantno educirati i nova znanja upijati. Janja? Meni bi trebalo puno stvari. Slušamo. Puno stvari u smislu, s obzirom na specifičnost moje djece, da nam je kombi raspoloživ, da nisu to zadnji sat ili da to nije sat nakon ručka kad oni već lagano idu doma. Da imam osobu još jednu koja će sa mnom izaći iz škole, jer ja ne mogu s njima, makar ih je 4, 5 ili 6, ali ja sama s njima zbog određenih specifičnosti učenik jedan zahtjeva jednu osobu za sebe. Tako da te nekakve situacije koje me koče, jer ovaj ide doma u ovo vrijeme, ovaj je gladan, te neke organizacijske stvari. I da to je bilo super, da smo mi svaki tjedan negdje drugdje i da učimo, a da nismo u učionici. A onda to svodimo na minimum koliko možemo se organizirati. Sad ste mi zapravo dali dobar uvod u ono o čemu sljedeće želim s vama razgovarati. To je ovaj treći dio našeg panela s kojim ćemo i završiti otprilike. Dakle, zapravo ste pričali o nekakvim tehnikalijama koje ovdje štekaju, pa da li učenici imaju građanski nakon ručka, da li se to, kako se poklapamo i tako dalje. Ono o čemu s vama želim pričati je perspektiva građanskog odgoja i obrazovanja u budućnosti u Hrvatskoj. Znači, prije nekih x godina krenuli smo sa građanskim odgojem i obrazovanjem u školama kroz entuzijaste u pojedinim školama koji su to iznosili na svojim leđima. Onda se pojavio riječki model koji se iz Rijeke proširio u pojedine druge lokalne zajednice. Međutim, što dalje? Da li ćemo, koje je neko vaše mišljenje, da li bi vama bilo lakše raditi kada bi građanski odgoj bio zaista predmet za sebe koji se ne bi morao provoditi kao izvan nastavna aktivnost u nekakvoj možda suprotnoj smjeni na kraju zapravo dana kad učenici već trebaju ići kući i tako dalje. Evo, Božice, slušam vas. Čini mi se da podrška koju smo dobili, nas 20 i nešto učitelja je bilo u Krapinsko-zagorskoj županiji, koji smo dobili podršku i Foruma za slobodu odgoja i Centra za mirovne studije, GUD inicijative i tako dalje, svi koji su bili uključeni u to, da je to osnažilo nas 20-ak u provedbi građanskog odgoja. Međutim, činjenica je da postoji još puno učitelja koji su zainteresirani, ali nisu još dovoljno hrabri krenuti u to, a također i nemaju dovoljno ni znanja ni vještina da primjenjuju građanski odgoj u nastavi. Mišljenja sam da bi bilo dobro da se nastavi sa edukacijom učitelja i da to nije dovoljno ono što samo radimo na županijskim stručnim vijećima sa učiteljima. Iako u Krapinsko-zagorskoj županiji mislim da već je 15 godina oformljeno županijsko stručno vijeće za građanski odgoj koji educira učitelje i to su radionice u kojim su učitelji također mogli dobiti neke informacije sa kojima su mogli provoditi građanski odgoj. Mišljenja sam da je za sada dobro da je građanski odgoj izvannastavna aktivnost i da je to školama omogućeno, da čovjek ima jedan sat kada to može raditi. Naravno, ne treba tu niti stati, ali nekako
Nisam baš zagovornik i pobornik toga da je to bude u rasporedu u smislu prvi. Jel se čujemo, Božice? Joj. Nešto Evo ga. tu sam, dobro. Čujemo Da, se. jer građanski odgoj zahtjeva puno izvan učioničke nastave i to bi remetilo raspored. Eto, za sad mislim da je dobro da je građanski odgoj izvan nastavne aktivnosti, da ima svoju poziciju u rasporedu sati i da oni učitelji koji su zaduženi za građanski odgoj zaista imaju mogućnosti kvalitetno odraditi sadržaje. Zanima me imamo li možda suprotno mišljenje među panelisticama. Da li bi nekoj od vas više odgovarala varijanta izbornog predmeta gdje bi on bio zapravo približen ovom redovnom rasporedu, nazovimo ga tako? Možda bi kao izborni predmet imao da to velimo veću težinu, veću važnost. Ono što meni kod tog izbornog nije drago, sad sam primila mikrofon da velim da ono što mi nije drago, ali voljela bi da ima važnost. Voljela bi ovo što je Božica rekla, da se više učitelja educira i da može više učitelja raditi te teme kvalitetno. Nije mi privlačno to da ih se ocjenjuje. Kad imaš izborni predmet, onda moraš i ocijeniti. Prije sam se razgovarala s kolegicama, vjerojatno bi to bila ocjena 5.0, ona kak je i Mario pokazao za edukacije i za njihove aktivnosti. Ali onda mi to nema smisla. I uopće to ocjenjivanje aktivnosti, toga da ti postaješ aktivni građanin, da se trudiš da učiš nekakve stvari koje su ti životne, taj dio mi nije privlačan. A ovo sve ostalo, da ima strukturu, da je u rasporedu, da ima veću važnost, to mi je privlačno. Orijana, vaše mišljenje, isto pitanje. Ovako, pokušala sam to sad malo sažeti dok sam slušala dragu Božicu i Martinu. Spomenuli ste školu za život. Građanski odgoj je po meni škola za život i kao što su bili razočarani učenici, jednako sam tako razočarana bila i ja. Moje mišljenje je da građanski odgoj kao škola za život treba krenuti od fakulteta, odnosno da sveučilišta moraju uvesti građanski obrazovanje za održavanje nastave građanskog odgoja i obrazovanja za buduće učitelje i djelatnike svih odgojno-obrazovnih ustanova, dakle od odgajatelja predškolskih ustanova pa nadalje. To je moje skromna želja i skromno očekivanje. Da se napokon čitava generacija budućih učitelja i nastavnika počne obuhvaćati tim kvalitetama. Ja građanski odgoj i obrazovanje smatram jednom civilizacijskom kvalitetom. Nadam se zaista da ćemo mi kao društvo jednakim tempom napredovati i iz tog razloga, nažalost, sam svjesna toga da građanski odgoj i obrazovanje mora biti vidljiv. Dakle, bilo bi sjajno kad bi on bio toliko integriran u svu nastavu da mi o ovom uopće ne bi morali razgovarati. Zato sam rekla u samom početku da je silno važno što je taj riječki model izdvojio građanski odgoj i obrazovanje iz međupredmetne teme koju su neki učitelji zaista predano i kvalitetno radili, a neki su samo bilježili tek tako da ima nota o tome da se nešto napravilo i svjesna sam potrebe za tom vidljivošću. Slažem se s ovim što je Martina rekla, što se tiče građanskog kao izborne teme, sjajno, djeca bi to odlično prihvatila jer bi im ja odmah svima dala 5, pa bi im to diglo prosjek, pa bi onda to sve skupa išlo baš u onom smjeru u kojem treba, ali istina je i to svi koji znamo, koji radimo građanski, znamo da sve ono što mi s djecom radimo daleko izlazi iz zadanih okvira minuta ili sati koji su predviđeni da se to radi. Tako da za sada mislim da je jako dobro da je to ili izvannastavna aktivnost ili izborni predmet kao redovni, dao Bog da bude, kažem, baš zbog te potrebe za vidljivošću do jednoga dana kada on bude nešto o čemu mi nećemo morati uopće razgovarati. A htjela sam samo, oprostite Dora, ako mogu reći,
nešto o ovim uvjetima za provedbu. Ja ću nažalost opet reći ono bazično i osnovno, uvijek će nam faliti sredstava za sve one aktivnosti koje mi želimo napraviti. Evo Janja je rekla kombi. Moram reći da su moji mali građani prekrasno surađivali sa Janjinim učenicima i to je jedno prijateljstvo gdje se oni sada prepoznaju po gradu i pozdravljaju jedni druge, a ne bi inače imali prilike da se sretnu. Evo, na primjer, novac za susret malih građana. Evo, Božica i ja, mislim, godinama sudjelujemo u ovim smotrama građanskoga, nikad se tamo nismo srele. I to je ono što bi voljela, da nađemo sredstava da se djeca i mi provoditelji sretnemo u jednom festivalu, ne u smislu smotri natjecanja gdje dođemo tamo, dobijemo neke bodove i odemo ča. Oni pristojni poslušaju jedni druge, a neki obave svoje i nestanu u vidu lastinoga repa, nego baš upravo te vidljivosti i te, kako da to kažem, demistifikacije tog građanskog odgoja. Ja bi uzela priručnik i naljepila na korzu svaku stranu, ne znam da se hvali, to je jedna od autorica, nego da napadnu ti sumnjičavi građani koji zapravo, mislim da još uvijek nemaju zapravo informaciju o tome što se na građanskom radi. Da vide koje su to aktivnosti, da to bude jedan festival građanstva koji će biti vidljiv, a za to opet ću reći ono na početku treba novaca. Isto tako istaknut ću ponovo svu ovu podršku koju nam daju i Forum za slobodu odgoja, i Bud inicijativa, i Centar za mirovne studije, jer se na njih kao suradnike stvarno možemo osloniti. Ali ja bih građanski kao redovni predmet stavila na sveučilište. Drago mi je da ste spomenuli zapravo i razložili ovaj dio oko formalnog obrazovanja učitelja i nastavnika. I sada me zapravo zanima, toga u aktualnom formalnom obrazovanju učitelja i nastavnika na sveučilištima nema. Međutim, mi u školama kroz tu famoznu školu za život imamo građanski odgoj kao nekakvu međupredmetnu temu. Zanima me, sad ću malo samo skrenuti i probati se referirati na to, da li vi kao odgojno-obrazovne radnice vidite ili dobivate od kolega nekakav feedback kako se taj građanski odgoj i obrazovanje kao međupredmetna tema provodi u sklopu škole za život? Janja možda? Pa moram reći da nemam feedbacka od kolega i ne znam koliko je to na individualnoj razini, koliko ko provodi i koliko se spominju teme građanskog odgoja i obrazovanja u predmetima ili na satu razrednog odgoja. Stvarno nisam pričala o tome sa kolegama, iako imamo naravno tu obavezu. I znam da neki kolege to rade, ali za većinu ne znam, evo ga, moram biti iskrena. To pitam iz ovog razloga što je Orijana jako lijepo zapravo naznačila da bi svaki učitelj i nastavnik trebao nužno imati, dakle, u svom formalnom obrazovanju dio koji će ga pripremati na to, bio on matematičar, bio fizičar, učitelj, nastavnik hrvatskog jezika, da jednostavno ima tu komponentu da u svojem predmetu, dakle, s učenicima radi na toj dimenziji građanskog odgoja, edukacije, odnosno obrazovanja za aktivno građanstvo. I ono što me zanima, evo ne znam koja je najbliže od vas fakultetu, ali zanima me da li se zaista u vašem formalnom obrazovanju ikako i na koji način okrhnula ta tema građanskog odgoja dok ste studirale? Ili stvarno cijela ova priča stoji na leđima dakle, udruga civilnog društva poput Foruma za slobodu odgoja, CMS-a, Good inicijative GONG-a? Pa ja bih samo rekla možda da se ja izuzmem iz svega toga, jer moj fakultet primarno nas o tome ne educira i to mu nije niti zadaća. Tako da na fakultetu o tome, evo, zbog specifičnosti samog fakulteta. Jasno. Martina? Baš si vrtim po glavi. Mi smo imali recimo socijalnu psihologiju, imali smo
komunikaciju, neke predmete koji su baš, mislim, to, psihologija, ono, građanski odgoj isto. Meni recimo ono što mi fali, ali nismo tad mogli dobiti jer jednostavno su bili drugačiji uvjeti funkcioniranja, drugačiji mediji su bili, a ono što mislim da puno treba raditi sa djecom je baš to kritičko sagledavanje svih informacija koje dobivamo iz različitih medija. Oni su stalno bombardirani i trebaju si baš dobro to posložiti što je pravo, što je istina, što nije, reklamiranje na svim mogućim razinama. Tu taj dio recimo meni fali s faksa, iako smo mi isto imali marketing i svašta, ali vremena se mijenjaju pa trebamo se mi educirati tu dodatno, ali ne mogu reći da na faksu nisam dobila, jesam to. Ok. Ovako, imamo još 5 minuta. Ja bih zapravo odradila sada jedan završni krug sa svakom od vas sa istim pitanjem. Dakle, danas smo ovdje jer obilježavamo između ostaloga 5 godina provedbe riječkog modela građanskog odgoja i obrazovanja. Svakoj od vas ide pitanje koja je neka vaša želja za idućih 5 godina provedbe građanskog odgoja i obrazovanja. Počet ćemo s Orijanom, nastaviti s Božicom i onda se vraćamo ovdje u Rijeku. Niste mi dali dovoljno vremena da smislim. Pa najskromnija želja je da barem nastavimo s ovim gdje jesmo i s čim smo krenuli. Jer ne računajući pandemiju, ovo što ste rekli, zanemarimo sada tu trenutnu otegotnu okolnost. Zaista i velika želja, ponovila bi još jedanput, jesu naši zajednički susreti nas djece i provoditelja, pravi prijateljski susreti na kojima bi se mogli upoznati, povezati i raditi nekakve zajedničke aktivnosti i projekte. Mislim da je to je moja želja. Evo, hvala vam. Hvala vam, Orijana. Božice, slušamo vas. S obzirom na sve aktivnosti koje je poduzela Krapinsko-zagorska županija da educira učitelje, nekako vjerujem da će iznaći se sredstva i da se još barem 20-ak, 50-ak ljudi educira na način kao i mi. Mi smo dobili još dodatnu edukaciju, tako da vjerujem da će se širiti mreža učitelja koji imaju vještine i kompetencije provoditi građanski odgoj i obrazovanje i nekako vidim nas u dobrome. Hvala vam. Janja, s vama ćemo kao predzadnjima. Pa ja kad je krenula ova pandemija, mislim se, pa neće valjda stati sad ovaj riječki model, neće valjda. Tako da, evo, želim da se nastavi. Sad nemam neku viziju sljedećih 5 godina, ali samo da ide. Da ide, da ne stane. Evo. Ok. Martina, zaključujemo. Ja si mantram, i ovo će proći, i ovo će proći, i proći će, i imam viziju kako to nastaviti, ovo započeto dalje i jako me to vesele me radionice, vesele me projekti dalje sa učenicima i proći će, bit će to nekako. Ok, ja ću se također priključiti vama sa ovim željama za idućih 5 godina jer mi je osobno građanski odgoj tema bliska srcu jer ga ja u školi nikada nisam imala. I zapravo kada slušam vas što radite sa svojim učenicima, voljela bih da sam ja imala nešto takvo kada sam išla u školu. I reći ću zapravo da ono što sam u jednom času već i bila rekla, građanski je nekada ovdje počinjao, provodio se samo u onim izoliranim otocima kada je ovisio o entuzijastičnim pojedincima koji su to iznosili na svojim leđima. Onda smo došli do entuzijastičnih lokalnih zajednica koje su odlučile nešto poduzeti po tom pitanju, koje su odlučile okrenuti se prema negdje u nekakvu tolerantniju, građanskiju, da se tako izrazim, budućnost. I ja bih za idućih 5 godina zaželjela možda nešto više entuzijazma na nešto višim razinama. Ja vam svima zahvaljujem
što ste nas slušali posljednjih sat vremena. Zahvaljujem svim našim panelisticama. Drago mi je da smo ovdje s Martinom i Janjom i veselit ću se jednom uživo se susresti sa Orijanom i Božicom, od koje ću vrlo rado uživo poslušati puno detaljnije o Veroniki i kako nju uklopiti zapravo u teme građanskog odgoja i obrazovanja. Ja vam svima zahvaljujem i za sat vremena kreće naš sljedeći panel sa ravnateljicama iz škola koje provode riječki model građanskog odgoja i obrazovanja. Moderirat će ga moja kolegica Ivana Sučić. Hvala vam.